Poštovani gledatelji i poštovane gledateljice, srdačan pozdrav. Ako vas je barem jednom uzurpirala blokada javnih prometnica, pristupa javnim objektima zbog nekog događaja, posjeta i sl., u ovom izdanju emisije naći će se informacije i vama zanimljive. Razgovarat ćemo o pravnoj zaštiti prostora, a s nama je u studiju akademik Jakša Barbić. Dobrodošli. Bolje vas našli. U Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti u ponedjeljak organiziran je okrugli stol naziva Pravna zaštita prostora. Recite nam malo više o povodu organizaciji. Mi u akademiji se bavimo zaštitom prostora, posebno pravnom zaštitom prostora, i cilj nam je objaviti 9 knjiga sa 9 okruglih stolova gdje su vodeći eksperti i znanstvenici za pojedino područje sudjelovali, raspravljali i ti se tekstovi objavljuju. Imali smo upravno-pravnu zaštitu okoliša, pa onda pravnu zaštitu šuma, pa pravnu zaštitu tla, pa pravnu zaštitu voda. Slijedi pravna zaštita mora, pravna zaštita zraka, kazneno-pravna zaštita i građansko-pravna zaštita prostora. Prema tome nema više ničega što u pogledu pravnog uređenja zaštite okoliša neće biti obrađeno. Mi smo svjesni činjenice da se u prostor nasrće, ja bih tako rekao. Stalno se u njega ulazi. Tako što se gradnjama, intervencijama stvari mijenjaju od krajobraza pa do ruralnih ili urbanih sredina. Pa je sada pitanje, čini li se to na način koji je primjeren, kojim se prostor čuva, ili se to radi na način koji nije obazriv. Moramo uzeti u obzir da nam je prostor ograničen državnim granicama. Imamo ga toliko koliko su naše granice. Nemamo ništa više i ne može postati više, ali je potrošiv. Možemo ga potrošiti intervencijama koje ga mogu devastirati, pa čak na nekim dijelovima uništiti. Povratak je vrlo skup, a nekad i nemoguć. I to je zato važno da se bavimo sa zaštitom prostora. Morate uzeti u obzir da je to opće dobro. Upravo tako. Dakle, među inim definicijama prostora jest i ona koja se odnosi na prostor kao javno dobro, svima je na raspolaganju, no podrazumijeva odgovornu uporabu. Kako biste vi još teorijski karakterizirali taj prostor? Pa vrlo jednostavno. To je prostor u kojemu se živi, u kojemu se radi, u koji se dolazi, o kojemu moramo voditi brigu jer je javan, a nije naš privatan. Dakle, nitko ne može reći prostor je moj. Prostor je vaš unutar vašeg stana, vašeg ureda ili nečega što imate kao privatna osoba, ali sve ostalo kao cjeline je javno dobro. E šta se sad događa? Ljudi se uvijek racionalno ponašaju. Ali u kom smislu racionalnosti? U smislu zadovoljenja vlastitog interesa. Je li to onda istinska racionalnost ili ipak ne? Ne, to je racionalnost sa stajališta pojedinca. Koji, ako mu ništa ne ograničite i prepustite da radi šta hoće, on će zadovoljiti vlastiti interes, njega ne interesira ništa drugo. Ali vi morate voditi računa o interesu svih, u interesu određenih trećih osoba, zapravo u jednom javnom ili kako zvanom općem interesu. E sad, koji je put da to postignete? Prvo morate propisati šta se smije, šta se ne smije. Jer ako niste propisali šta se ne smije, sve se drugo smije. To je vrlo opasno. Zatim morate to što ste propisali dosljedno provoditi. Ne samo napisati u zakonu pa reći to je to i sad smo završili priču. Morate to provoditi. Ali morate i nadzirati da li se to uredno provodi ili ne. Jer ako to ne činite, a to baš u našem prostoru je jako vidljivo, onda ćete dobiti ekscesne situacije koje ne odgovaraju općim potrebama. Što velite na ove interpretacije da sve ono što nije izričito, dakle dopušteno, da je zabranjeno? Ne, ne može biti da je zabranjeno, nego ne, to je obratna situacija. Pazite, u civiliziranom svijetu se ide logikom da je sve dopušteno što nije zabranjeno. Razlika europski i američki sustav. Da, to je taj sustav. To je taj sustav koji civilizacija pozna. Vi imate, ne možete, gledajte, nemoguće je propisivati što se sve smije. Pa reći što nisam propisao da se smije, to se ne smije. To ne bi bilo dobro jer bi to ograničavalo slobode ljudi. Vi morate početi od toga da ljudi imaju vlastitu slobodu i da se ta sloboda ne može ograničavati. Postoji međunarodna konvencija o ljudskim pravima i temeljnim slobodama koje kažu što sve imate.
Ali možete to ograničavati kad je u pitanju opći interes, sigurnost, zdravlje i ne znam šta. I sad dolazi pravni poredak koji propisuje pravila kako se nešto može koristiti i do koje granice se može koristiti. To je pristup. Prema tome, mi moramo reći sljedeće kada je javni prostor. Morate postupati u skladu sa urbanističkim ili ostalim planovima, provedbenim planovima, građevinskim područjima, negrađevinskim područjima, pejsažnom arhitekturom, krajobraznim pristupom stvarima, čuvati staru stečevine, kulturne nasljeđe itd. I kad ste to sve propisali, ono što ostaje slobodno, to možete. Kad je u prostoru pitanje, ima jedna specifičnost da smijete graditi samo tamo gdje je to dozvoljeno. To su građevinska područja i u tim građevinskim područjima morate zadovoljiti stanovite propise prostornog planiranja. Ne možete osmerokatnicu napraviti negdje gdje imate propisano da može biti jedan kat. Nažalost, kod nas to u praksi nije tako. Mi imamo svega 100, čini mi se, 25 građevinskih inspektora za cijelu zemlju, milijune objekata. Imali smo 3 legalizacije do sada. Za očekivati je kad prođe legalizacija bespravne gradnje da je više neće biti. Međutim, ona cvate i dalje. I dalje se bespravno gradi. To je nedopustivo jer ne znam gdje će to završiti. Možda će vam biti interesantno, kad smo imali pregovore prestupne sa Europskom unijom, onda su dolazili eksperti između ostalog i za građenje, za prostor u Hrvatskoj. Na jednom skupu je netko pitao jednog francuskog eksperta kako vi postupate za bespravnom gradnjom. Čovjek nije razumio pitanje, jer to ne postoji. U uređenoj državi to ne postoji. Vi morate kad netko počne nešto raditi bespravno, odmah ga zaustaviti, ne pustiti ga do trećeg kata, pa reći sad je socijalni problem, šta ćemo s njim. To je uređenim državama tako izgleda. Nažalost, kod nas to nije tako. Mm-hmm. I ta devastacija prostora je vrlo ozbiljna u našim okvirima. I u ponedjeljak su upućene snažne kritike, dakle, toj pravnoj manjkavosti, manjkavosti pravne zaštite, brojnim, često nedorečenim pravilima, često i kontradiktornim, dakle, jednoj pretjeranoj normiranosti. Pa dosta smo normirani, međutim, ako to uspoređujete sa nekim razvijenim zemljama, čak je i teško reći da smo prenormirani. Ja bih prije rekao da nismo uredno normirani. Jer ako usporedite jednu Bavarsku i norme o građenju koje tamo postoje u Hrvatskoj, iznenadili biste koliko toga tamo ima više. Ali ono što tamo stoji je točno konzistentno, usklađeno. Kod nas se tako, nažalost, ne radi. Pa imate propise koji su suprotni jedni drugome, pa imate propise koji imaju praznine, pa onda imate pojmove koji se od propisa do propisa razlikuju, pa onda morate procjenjivati je li to baš tako ili nije tako. Onda imate nazivlje koje se ne koristi dosljedno, često puta prevodi iz drugih jezika, pa nekada i ne potpuno stručno. Tako da tu nastaju teškoće. Međutim, ja bih rekao da teškoća postoji još u nečemu. Svugdje postoji javna rasprava, postoji pravo zainteresiranih građana da se izjasne o uvjetima gradnje, o prostornom planiranju, projektima itd. Pa tako postoji kod nas. Ali što reći ako o tome raspravlja se sa 577 mjesta? 576 općina i država Hrvatska. To je malo previše. Pa imate općinu od 300 ljudi i oni moraju reći kako će izgledati njihovo prostorno uređenje. Spuštanjem to na tako nisku granicu, na veliku parcelaciju, je sjajno za zaštitu vlastitih privatnih interesa, gdje sva gura svoje, promijenite mi ovo zelenu površinu u građevinskoj, jer ja bi to ne znam koristio za ne znam šta. To je naročito na Jadranu česti slučaj. Svađe koje kakve zaustavljanje građenja zbog osobnih interesa. To nije dobro. To treba promijeniti da usklađenje bude veće, da norme budu normalne, da se proces dobivanja građevinskih i ostalih dozvola skrati i bitno pojednostavni. Jer ako vi dozvolu morate čekati nekada mjesecima, pa imamo slučajeve i godinama, onda zaista to dekuražira ljude da idu normalnim putem i onda grade bespravno i misle nisu srušili onome tamo, neće ni meni, i tako to onda ide dalje.
Općenito govoreći, čitav sustav ipak sve veći broj zakona, dakle često su kontradiktorni, njihova primjena nije jasna, no evo recimo naglašena je važnost suradnje između struke, u ovom slučaju arhitektonske i pravne struke. Međutim, arhitekti upozoravaju da su njima praktički oduzeta prava na autorsku zaštitu vlastitih djela. Pa to je teško sada reći gdje je zaštita. Pazite, mi imamo propise koji vrlo jasno kažu što je autorsko djelo i ne možete zadirati. Ako arhitekt napravi jedan projekt, onda vi ne možete taj projekt mijenjati. Vi ga možete koristiti samo za onu namjenu za koju ste ga naručili i ne sad na nekom drugom mjestu, bez njegove suglasnosti, koja se može dati prije, a može se dati kasnije. Ne možete ništa mijenjati na tome, a da se on s time ne suglasi. Prema tome, ta autorska prava moraju biti očuvana. Situacija je drukčija. U drugim zakonima, nekima se kod gradnje ne respektira previše taj dio sudjelovanja arhitekta u procesu gradnje. To je takozvani projektantski, direktivni nadzor, gdje on dolazi pa kontrolira da li je doista sve napravljeno u skladu s njegovim idejnim projektom koji je napravio, jer poslije dolazi izvedbeni projekt. Naravno, to je druga priča. I tu može doći do nekih razlika. Zato se arhitekti bune da njihova pozicija tu nije dovoljno očuvana. Ali što se autorskih prava tiče, oni imaju sva prava. A zašto se onda tuže? Tuže se zato što u provedbi, kod izrade provedbenih projekata, pa i u gradnji, građevinari često puta odstupaju, a nije predviđena obveza da se prilikom toga mora uvijek pitati arhitekta, odnosno da on mora imati takozvani projektantski nadzor da vidi da li se nešto promijenilo ili ne. Međutim, kad bi on primijetio da se to dogodilo, on može intervenirati, zaustaviti gradnju i tražiti da se poštuje njegovo autorsko pravo, čak i tražiti naknadu i tako dalje. Samo nije mehanizam napravljen da on stalno bude, da mora biti uključen u takvim situacijama. Što možete reći ulozi privatnih investitora? Često se upozorava da su oni ti koji dakle vode ipak igru. Bez obzira kako je napisano, kako je procedura, da se ipak pronađe način da se ona na neki način izigra. To ovisi kakav je propis, kakav je nadzor, kakva je kontrola. Ako imate toliko malo građevinskih inspektora koliko ih mi imamo, onda jasno da će negdje netko početi graditi, pitanje šta će iz toga svega ispasti. Ali ako postupate točno po pravilima, onda morate imati kompletnu projektnu dokumentaciju. Na temelju nje tražiti građevinsku dozvolu, ovisno da li ima nekih manjih objekata gdje to nije potrebno, ali u principu građevinsku dozvolu. Morate izvoditi radove točno prema tome. Izvođač koji bi izvodio radove, a ne bi bilo građevinske dozvole, bio bi kažnjen, čak bi bio zabranjen rad. To je sve propisano. Kod nas je uvijek problem primjena propisa. Da. Manje problem je u propisima, naravno. Ja bih sada generalno rekao za današnju državu, naš pravni sustav je u rastresitom stanju. Teško se u njemu snalaziti, jer je veliki broj normi ugrađen iz različitih izvora, posebno europskih, i tu se teško snaći. Kako se to radilo, ja bih rekao tako spontano, bez da se gleda cjelina pravnog sustava, dolazi do nesuglasica, praznina, teškoća, teškog snalaženja i tako dalje. Tu je ključni problem. I onda je problem provedba propisa veća, posebno na ovom području o kojemu govorimo. Ne provode se točno onako kako treba. Mnogo se toga progleda kroz prste i pusti. Nešto inspekcije ne mogu otkriti jer je premalo inspektora. Jučer smo čuli, na primjer, da u inspekciji u Hrvatskoj ne mogu zaposliti novog inspektora. E, po propisima o zapošljavanju u državnoj službi i javnom sektoru moraju dvojici prestati radni odnos da bi se jednoga zaposlilo. Imate milijune objekata u Hrvatskoj. Pogledajte samo na Jadranu šta će se kroz ovu zimu sve graditi. To bi sve inspektori trebali vidjeti. Ja osobno znam primjer da je u jednom našem gradu na Jadranu, neću vam reći kojem, da ne bi niko bio... Recite. Neću, da ne bi niko bio povređen. Izričito u toj zoni piše prizemlje plus jedan kat. Jedan je sagradio 4 kata. I to stoji. Od toga je 2 kata sagradio nakon onog roka kad je zadnji propis o legalizaciji rekao ništa se ne može legalizirati što će biti sagrađeno poslije, mislim, 20. lipnja 2011. ne znam koje godine. 4 kata je podigao. Iznajmljuje. Drži apartmane. Kako je mogao dobiti dozvolu za to ako da može iznajmljivati, baviti s djelatnošću kad to nije napravljeno u skladu sa zakonom i nema uporabne dozvole. Ne može ne dobiti jer je to tako. I to će trajati ko zna koliko.
Vidljivo je i nije baš, dakle, obećavajuće. Evo, recimo, osoba poput vas, imate iskustvo dugogodišnjeg rada. Međutim, na kraju svega opet upozoravate da je pravni sustav u rasulu praktički. Točno. Vi morate znati da smo mi ulaskom u Europsku uniju, u času ulaska, u pravni sustav unijeli 110 tisuća stranica normi. Danas je to već vjerojatno 150. Da smo prihvatili sistem sudskih presedana za odluke Europskog suda kad je pitanju primjena europske pravne stečevine, što je potpuno suprotno, mi to nismo nikad imali. Jer možete sad zamisliti nekoga koji je preko noći, dakle u 6 godina, dobio tih 110 tisuća, pa se i dalje ugrađuje, pa se radilo na brzinu, pa se prevodilo tako da se nije točno prevelo jer nije bilo kada, pa nekad ne znate šta norma znači, pa morate ići tražiti original europske pravne stečevine, a tamo ćete uzeti europsku direktivu koja na 3 jezika drukčije zvuči, da se razumijemo, i u Europskoj uniji. Uzmete istu direktivu na engleskom, njemačkom, francuskom, talijanskom, isti članak nije isti, jer je svaki jezik drugačije to izrazio, a vi to morate unijeti unutra. Uzeli ste engleski koji više gravitira prema pojmovima engleskog prava, a to je nama strano, umjesto njemački na koji smo naslonjeni. I onda dobijete stvari ponekad u zakonu koje ne razumijete šta znači. Ne možete nekada ni primijeniti. Ali evo, samim tim, dakle, vi samo opisujete, a već zvuči kao kaos. Pa je. A što je tek s praksom? Gledajte, vi morate uspostaviti vladavinu prava. Bez vladavine prava nema pravne sigurnosti. Ja tvrdim, pravne sigurnosti nema. Kad uzmete sudske odluke, odluke upravnih tijela, kakve se donose, to jednostavno ne može odgovarati onome što vi za vladavinu prava morate postići. Vi morate postići da se prvo da bude razumna mjera propisa koji se često ne mijenjaju. To je nemoguće, Evropska unija toliko proizvodi propisa i toliko ih mijenja da svi u Europi ne znaju više šta da rade, nego permanentno produciraju nekakve norme. To je prva točka koja je problematična. Međutim, ona se može izbjeći dosljednom primjenom propisa. Toga kod nas nema. Da se propis kod nas primjenjuje bez izuzetka na svakoga i da će vas točno pogoditi ono što ste pogrešili, to nije tako. Evo vam primjer. Koliko ste puta prešli preko ulice, a ne na pješačkom prelazu. Lijevo, desno, nema nikoga, prođete. Zašto prođete? Jer je šansa da vas policajac ulovi praktički nikakva i da vas kazni. Je li tako? U Njemačkoj to nećete napraviti jer se bojite da vas ne bi kaznio. Niko nije postao fin u civiliziranim zemljama zato što se takav rodio. Nego strah ga je na to naveo. Od sankcija koje će biti primijenjene. Dakle, znam da ću biti ulovljen, onda neću praviti cirkus. Ili je velika šansa da ću biti ulovljen u prekršaju, onda neću praviti takve stvari. Prema tome, to je drugi element koji je važan. Treći vrlo važan moment, vi morate točno procijeniti unaprijed kojim pravnim sredstvom i u kojem razumnom vremenu možete zaštititi neko svoje pravo. To u Hrvatskoj ne možete reći. Procesi traju do beskraja. Uzmite vi da može vam se ponekad dogoditi, ako bi neko išao do Ustavnog suda, da vam nakon 15 godina Ustavni sud sve vrati na početak i kaže, a to su se šalili, to nije bilo u redu. Pa kakva je to pravda? Vi ne možete funkcionirati. To nije pravda. Pa ne možete funkcionirati u takvom sustavu. Znate, to predugo traje. Mi imamo negdje nešto manje od 500.000 sudskih predmeta za ostataka. To su stariji od 3 godine. I Ustavni sud. Onda prošli još i Ustavni sud, dolazi na to sve skupa zajedno. Ja nemam ništa protiv da se razumijemo. Ustavni sud ima pravo to učiniti. Ali kad vi gledate da je Ustavni sud imao 9 ili 10 tisuća ustavnih tužbi pred sobom, to je barem 5 godina dok oni to riješe. A vi čekate sa predmetom koji je pravomoćno riješen. Ali zbog Ustavnog suda ne znate koja će biti konačna stvar. Dakle, to su sve stvari koje su vrlo problematične. I kad smo počeli danas sa prostorom, to je samo primjer toga što se događa u cijelom pravnom sustavu. Mi moramo početi sređivati taj sustav. Mi smo u akademiji imali rasprave o tome. Vrlo ozbiljne knjige izdali, objavili državi što treba činiti.
Kada je stručna osoba upozorava, argumentira da nema pravne sigurnosti, netko bi zasigurno trebao reagirati i poslušati ju. No, recite nam, ove različite privatizacije, dakle, često prate i različiti prosvjedi, kritike, negodovanja. Evo, recimo, u današnjem vremenu posebno svjedočimo takvim događajima. Uvijek ćete imati situaciju da je nekim potezom neko povređen. Recimo, ako se nešto privatizira, pa će reći, ne znam, novi gazda. Da. Ali tako način kao. Na koji se to radi? To nije u redu. Znate, tu ne možete, recimo, zatvoriti prometnicu. Vi ste na početku tako nešto spomenuli oko toga. Pa ne možete zatvoriti javnu prometnicu zato što sam ja nezadovoljan sa nečim. Mogu protestirati. Prijavim javni miting, odem, protestiram. Pred bilo kome, vladom, ne znam kime. Ali se javne funkcije i javna dobra ne smiju u tu svrhu uzurpirati. Vi možete zaustaviti prometnicu, neko može umriti, ne može do liječnika. Prema tome, ima vrijednosti koje su veće od ovih vrijednosti. To su one opće vrijednosti koje moramo poštivati. Vi imate poznatu Europsku konvenciju o ljudskim pravima i temeljnim slobodama. Mi smo to potpisali, postoji sud u Strasbourgu koji sudi po takvim stvarima. Tamo se kaže imaš pravo na to. Sva su prava tamo popisana. Ali svugdje piše izuzetak. Ako je to potrebno javne sigurnosti, zdravstva i tako dalje, točno se nabraja, onda to pravo može biti ograničeno u općem interesu. Ja ću vam reći jedan primjer. Kad se engleski aerodrom u Londonu, Gatwick, gradio se aerodrom, a ljudi su imali kuće koje su tamo stanovali, blizu. Onda je Gatwick proradio. Onda su avioni počeli ne samo po danu, nego i po noći, kargo voziti. I ovi su, koji su imali kuće, tužili pred Europskim sudom za ljudska prava. Tamo imate u konvenciji odredbu da svaki ima pravo na mirno uživanje doma. Oni su rekli, to nije mirno uživanje doma, ovi mini avioni idu gore-dole. Sud je rekao, točno, ali u općem interesu i kao općem dobru postoji mogućnost da se vaše pravo ograniči. I ono je ograničeno, jer bi veća šteta za opće društvo nastala kad bi mi sada zabranili da aerodrom radi po noći, nego što vi imate miran dom. No, priznat ćete da se time može jako manipulirati i tim terminima. I dakle, da, ali imate granicu, znate, to je, morate poštivati pravilo primjerenosti. Točno koliko je potrebno da bi se neko opće dobro zaštitilo. Čim ste prešli tu granicu, vi ste u prekršaju. Prema tome, tu je taj fini balans po kojemu se na to ide. To imaju sve države svijeta, to nije nikakav izuzetak. Jer često se upravo toga što se zove malog čovjeka, dakle, ga se na neki način prevari za neko javno dobro koje opet iza stoji privatni interes. To je druga priča, ne bi smio biti privatni interes iza javno. To je sad opet posebna stvar kako definirati javno dobro, jer i tu postoji načelo razumnosti, racionalnosti, proporcionalnosti. Privatni interes iza toga može biti samo u mjeri koliko je to potrebno da se to dobro služi i koristi na opći primjereni način. Ne mogu ja svoj privatni interes postaviti pa da se opće dobro točno mora koristiti prema mom interesu. To nije u skladu s time. Tu bi svaki taj Europski sud rekao ne, to nije to. To nije ona proporcionalnost, ona razmjernost. Jer gledajte, gdje je ključni problem? Do koje granice ja mogu ograničiti vaše pravo? Sud kaže, a i konvencije kažu, samo do granice koliko je prijeko potrebno da se ostvari javni interes. Ali smatrate da su ti sudovi ovako općenito govoreći, da su nepristrani? Ja mislim da. Ovaj Europski sud za ljudska prava, apsolutno, to su velika vijeća sa vrhunskim ljudima. Gledajte, svak može pogriješiti. Da se razumijemo, nema bezgrešnog čovjeka na svijetu. Vi možete pogriješiti, ali ne bih mogao potvrditi bilo šta da bi oni bili pristrani, da bi bili korumpirani. Sve se može dogoditi, ali u pravilu to nije tako, nije primjećeno da bi bilo tako. Prostor se još dakle, definira kao svojevrsno materijalno svjedočanstvo dakle, identiteta jednog naroda, primjerice hrvatskog naroda. Mi ga nasljeđujemo od starijih generacija, trebali bismo ga čuvati za mlađe. Naravno. Trebali bismo, no u praksi? U praksi se svašta događa. Posebno kad govorimo o okolišu, mi smo ga naslijedili od naših prednika. Dobili smo ga na čuvanje i moramo ga omogućiti našim sljednicima koji dolaze iza nas
da ga dobiju najmanje u tom stanju u kojem smo ga primili, ako ne u poboljšanom. Kad gledate unatrag, uzmite Hrvatska. Hrvatska ima kulturne spomenike stare 2500 godina otprilike. U tom rasponu su nastajali. Morate znati da je u svakom tom periodu kad je neki kulturni spomenik nastajao, to bilo suvremeno. Jel točno? Za suvremenike u 15. stoljeću, za suvremenike u 16. stoljeću kad su ga stvorili. Da su oni to loše napravili, mi danas to ne bi naslijedili. E tako moramo gledati da onima iza nas ostavimo očuvano ono što smo dobili, barem u tom stanju, ako ne i u boljem stanju. To je bit čitavog principa zaštite okoliša. Na tome se temelji. Mi u svim našim tim knjigama koje objavljujemo vrlo striktno to kažemo i apeliramo da se to radi, da se zaštiti okoliš. Što velite na, recimo, one tvrdnje da se unutar akademije ne reagira dovoljno ili, recimo, pravovremeno kad je riječ o različitim važnim aktualnostima, napadima na identitet i slično? To nije točno. Ljudi ne znaju što akademija radi. Akademija strašno puno radi. Mi imamo oko 350 događanja godišnje. Znate li šta to znači? Praktički gotovo svaki dan po nešto. Akademija nije samo Zagreb, mi imamo 29 zavoda po cijeloj Hrvatskoj. Dakle, svi se to radi, stalno se nešto događa, stalno se nešto zbiva. I ono što se nama prigovara da se bavimo samo sa prošlošću nije točno. Recimo, cijela ova serija o zaštiti okoliša, ja moram reći da to niko u Hrvatskoj nije napravio do sada, što će akademija učiniti, kad bude sve gotovo, mi ćemo s tim izaći u javnost i reći, evo vam, iako sve te knjige i danas se dostavljaju od predsjednice Republike, predsjedniku vlade, saboru, zastupnicima, ministarstvima, dakle, svi nalaze tamo napisano to što smo mi učinili i to je to reagiranje. Međutim, za akademiju je ključno da štiti nacionalni identitet kao takav i da se bori za stvaranje suvremenog hrvatskog društva, modernog hrvatskog društva. Međutim, moramo izbjegavati bilo kakvu politizaciju i ne ulaziti u dnevno političke borbe između stranaka ili bilo koga. Da se akademija tako opredjeljivala, ne bi doživjela 150, evo sad 5 godina već, sad će šesta biti skoro, jer bi sa promjenom neke politike za koju se opredjeljila, ona zapravo nastradala. Prema tome, mi moramo biti nešto što je nadstranačko, nadpolitičko, koje brine o društvenim vrijednostima i kad god je velika društvena vrijednost pogođena ili se nešto događa, onda se mi itekako oglašavamo. I je li unutar akademije na neki način razjašnjen neki određen stav, primjerice, prema ovoj migrantskoj krizi? O tome smo mi raspravljali u akademiji. Mi smo imali raspravu o tome. Nismo mi zauzeli neke deklaracije ili bilo šta drugo, ali se o tome razgovaralo i itekako se razgovaralo. Bile su rasprave. Mi imamo i demografe koji će tu vjerojatno imati još nešto reći. Tako da je, kako ne. I koji je on? U kojem smjeru ide? Pa gledajte, smjer je, migracija je jedan opći problem. Dakle, ne samo ovo što se događa tu. Migracija je kad naši ljudi odu u Njemačku, pa tamo se presele i rade. Prema tome, naša razmišljanja idu u pravcu, mi moramo dignuti gospodarstvo, to je početak čitave priče, koje će omogućiti ljudima dostojno življenje i zadovoljenje svega onoga što čovjek normalno treba. Dakle, ne samo da bi uredno živio, nego da bi zadovoljio svoje stručne, znanstvene ili ostale ambicije. To je pravi put. I zato se akademija zalaže i u brojnim našim skupovima koje smo imali, mi smo uvijek na to upozoravali da je to ono što je ključ. I to treba učiniti. Je li temelj krize kriza čovjeka, društvene šire krize? Pa kriza je jako široka. Ona je zahvatila cijeli svijet zapravo, negdje više, negdje manje, negdje prije krenulo, negdje kasnije, kako kada. Ja se bojim nešto reći, ali čini mi se da čovječanstvo ništa nije naučilo od ranijih kriza. Prva kriza je bila 17. stoljeću, pa 18. pa 929. pa 2008. Samo su se promijenili sofisticiraniji su oblici, a kriza je nastala ista zbog neodgovornog ponašanja. E sad, svijet je danas u situaciji da poduzima mjere kako spriječiti da dođe dalje do velikih kriznih stanja. Bojim se da nisu još našli rješenja, još uvijek se ona traže, ispituju se u pojedinim dijelovima svijeta, recimo Amerika radi na jedan način, Europska unija drugi način i tako dalje, nastoji se to spriječiti, ali mislim da čovječanstvo nije to još riješilo, da će biti još kriza.
ne možemo reći da je to sad gotova stvar. Hvala vam što ste bili naš gost. Molim lijepo. Vama hvala na pozornosti, gledajte nas i dalje, šaljite nam prijedloge, srdačan pozdrav i doviđenja.